Ovo su izmjene poreznih zakona. Reforma u svojoj genezi zahtjeva izmjenu sustava funkcioniranja, ne izmjenu stavki pojedinih poreznih opterećenja ili rasterećenja. I mi smo u ovom paketu nismo vidjeli viziju, niti odgovor kako Hrvatska će izgledati nakon ovih izmjena za 3, 5 ili 10 godina. Svaka reforma u sebi u svojoj suštini treba imati za posljedicu i jasnu viziju i sveobuhvatnost i promjenu načina funkcioniranja poreznog sustava. Ovo ne vidimo. Drugi veliki nedostatak ovih izmjena poreznih zakona je da uopće nisu uzeli u obzir strateške dokumente Republike Hrvatske. Ja sam u svom obraćanju, kad se konstituirala Vlada Republike Hrvatske, preporučio Vladi da poštiva strateške dokumente. Strateški dokumenti Republike Hrvatske nisu dokumenti pojedine vlade, pojedinog ministra. To su dokumenti koji su definirali jasan smjer kojim pojedini sektor ili cijelokupno hrvatsko gospodarstvo treba ići u narednom periodu. Pa onda vrlo jasno možemo vidjeti primjer da se strategija razvoja turizma Hrvatske sa ovim poreznim izmjenama dezavuira. Vrlo jasno možemo vidjeti da se industrijska strategija nije uopće pročitala, jer se niti jednim dokumentom ne vidi prijedlog izmjena koji će podržavati realizaciju industrijske strategije. Donijeli smo strategiju pametne specijalizacije u kojoj se ne vidi nigdje u kojem trenutku i na koji način kroz svoju poreznu politiku ćemo podržavati istraživanje, razvoj, obrazovanje, inovacije kroz strategiju inovacija koju smo isto tako donijeli. Ako se u poreznim izmjenama ne uzimaju u obzir strateški dokumenti Republike Hrvatske, onda je teško i definirati točan smjer koji želi da se dogodi nakon prihvaćanja ovih poreznih izmjena.